Koliko puta gledamo ljude oko nas, ali ih zapravo ne vidimo? Koliko velikih priča se krije u samo prolaznicima koji prođu pored nas? Emisija Među nama bavi se upravo tim pričama. Mnogi od nas, manje ili više, nose sa sobom neku dramu, poeziju, novelu. Naša je želja da ćemo uspjeti da vas inspirišemo da još više otkrijete bogatstvo života. Često se veliko bogatstvo nalazi u naizgled običnim ljudima oko nas. Ali šta je sa onima koje mi smatramo velikima? Da li oni u sebi kriju neku priču koja je skrivena od naših očiju? Ljudi često misle da je ambicija ključ do uspjeha, to jest ključ do sreće. Danas ćemo pogledati priču o jednom čovjeku koji je stigao čak do mjeseca. Da li je on našao svoju sreću i zadovoljstvo u tome? Pogledajmo. April 1972. godine Apollo 16 se lansirao iz Kennedyjevog svemirskog centra u Floridi. Sa zapovjednikom John Young su još uvijek bili piloti Ken Mattingly i Charles Duke na brodu. Slijetanje se desilo 21. aprila. Young i Duke proveli 2 dana 27 sati 2 minute na mjesecu. Poslije 11 dana 1 sat i 51 minute sletjeli su bezbjedno ponovo 27. aprila 1982. godine na Zemlju. Apollo 16 je pretposljednja misija unutar američkog Apollo programa. Bila je uspješna dovršena misija uključujući osnovni cilj 5. slijetanja čovječanstva na mjesec. Mr. Duke, when you were a young man and planning your future, what goals did you have in life? Well, I can't say that I was planning to be an astronaut. When I was 10, 12 years old, there wasn't a space program. Had I even Mogu reći da sam planirao da budem astronaut. Kada sam imao 10-12 godina, postao je svemirski program. Čak sam i svojim roditeljima rekao da sanjam da idem na mjesec. Mislili su da sam poseban. Moj heroj su bili Cowboys of American West. Uvijek sam išao za uspjehom da ispunim stvari u svom životu, ali određen pravac u zrakoplovstvu je tek nastupio u kasnom djetinjstvu, a tada sam već bio odrastao čovjek. Nazad u srednje 60. kada sam odlučio postati astronaut i prijavio se za taj posao, shvatio sam da je to najbolji posao koji možete imati kao test pilot. I tako sam volontirao bez garancije da ću biti odabran zbog konkurencije koja je bila vrlo intenzivna. Međutim, posle 8 mjeseci testova, fizičkih ispita i intervjua, bio sam jedan od 19 mladića izabrani 1966. godine. At the liftoff, and as you took off and broke out of the Earth's atmosphere and found yourself between the Earth and the Moon and space, was your time completely filled with technical work, or was there time to talk to your colleagues? And if there was time, what did you talk about? Bilo je nekada vremena da se razgovara. Prije uzleta, ako se dobro sjećam, naši razgovori su bili uglavnom u vezi sa odjavom i odbrojavanju i sve je bilo o tome koliko smo bili uzbuđeni. Nakon uzleta za dinamične dijelove leta poput suštine u orbiti, oni su potpuno konzumirani tehnikama, vaš um je preplavljen. Šta se onda dešava? Jednom kada smo dospjeli u orbit, imali smo malo vremena da pogledamo kroz prozor i naši razgovor su bili fantastični. Znaš, baš je lijepo, ali nije bilo mnogo opisnih izraza, ali iz orbite se mogla primijetiti preplavljena ljepota Zemlje. Čak i na putu do mjeseca. I tako smo pričali samo o ljepoti leta, uzbuđenju nulte gravitacije, budnosti. Moja prva osjećanja su bila da sam počeo osjećati morsku bolest. Zbog toga sam bio malo zabrinut, pa sam i rekao svojim kolegama. Ali nakon nekog vremena je nestalo i bio sam vezan za zid sa svima ostalima u ovom grafikonu. Bilo je zabavno. There was one serious problem in the flight, if I recall, and it's when you were orbiting the moon. Could you maybe explain that a little bit and how did you feel about that problem? Pa, imali smo ozbiljan problem. To je bio motor koji kontrolira sistem na motorima komande
I kada je naš kolega to prijavio, mi smo već razvojili dva prostorna grafikona. Bili smo u lunarstvu, a on je bio sam u komandi. I on nam je prijavio ovaj problem. Pa znali smo da je to opasno po život, ali neće zaustaviti misiju. Tako su naši prvi odgovori bili. O, ne. Pokušavamo 3 godine i ovdje smo, na mjesecu. Mogli smo da vidimo naše mjesto gdje smo sletjeli oko 10 km ispod nas i već smo bili spremni sletjeti za 1 sat i sada se ovo desi. I tako smo mislili da nećemo stići na zemlju. I tako smo se osjećali veoma slabi i 4 sata smo se osjećali tako. Ali kako smo kružili oko mjeseca čekajući da donesu odluku da se vratimo kući, jer prema našim pravilima nije bilo nikakvog načina da ćemo sletjeti na zemlju. Međutim, oni rješavaju problem ili gledaju kako da se riješi problem i bili smo sposobni da napravimo pokušaj slijetanja. Pa su nam dali naredbu za slijetanje. Naravno, naši duhovi su bili zamrznuti i ponovo smo svi uzbuđeni. Čuo sam snimak neki dan, prvi put u mnogo godina, ali to je bilo nešto poput, da, ko je bio učestao da zna sve okolo, konačno je stigao. Ali mi smo kasnili u slijetanju 6 sati i tako smo bili uzbuđeni kada smo stvarno dodirnuli zemlju. Stvarno mislim da je slijetanje na mjesec za mene bilo više uzbudljivije od mog prvog koraka na mjesec. Zbog kašnjenja, NASA-ina kontrolna misija je odlučila da ako izađemo napolje i istražimo to, prema našem prvobitnom planu, da će to trajati 35 sati i to je bilo previše dugo za dan. Pa su rekli da promijenimo program. Prvo idite da spavate i složili smo se. Volio bi da se nismo dogovorili, zato što je bilo gotovo nemoguće spavati. Možete li zamisliti da ste na mjesecu i gledate ovaj prekrasni pejzaž i potom pokušavate da spavate kada vam je um daleko? Emocija koju sam imao bila jedna od velikih uzbuđenja. I ako se vratite i otkrijete snimke i sve što možete vidjeti, da smo bili kao 2 mala djeteta odatle. Uživali smo neizmjerno, a ipak sam se osjećao kao kod kuće. Osjećao sam se kao da pripadamo tu i bio je prisutan mir i spokoj oko mjeseca. Bila je tu tišina i njena nosivost, a ipak je imala ljepotu. Sjećam se tiranova koji se kotrljali dok se brda spuštala, blago nagnuti na parceli dok smo sletjeli i dok smo gledali preko horizonta prema horizontu, bio je samo pokretni grob, započeti prekrasni teren i završen u nebu. Bio je malo crnilo prostora. To je u mojoj glavi bio najveći utisak. Pa, bio sam prekriven prašnom, a ipak veoma staložen. Dok smo stajali na njemu, primijetili smo da naši otisci stopala nisu dublji od 6 cm. Dok smo išli, ostavljali smo set otisaka. Dok smo koračali na površini sa našim polcama i alatima, primijetili smo da je prašina srednja ili dublja, a ta prašina je kasnije samo prekrivala sve terene. A još smo imali veliku hrid i stijene i kamenje koji su spuštali preko površina. Mogli smo jasno da vidimo. To je bilo baš stvarno iskustvo. Pokušali smo da nađemo različite vrste stijena na mjesecu. Prije nego što smo otišli na mjesec, imali smo veoma poznatog arheologa koji nam je planirao ovu misiju što oni i rade dok istraživanje traje. Naša mjesta slijetanja su bila tamo gdje su i vrste vulkanskih kamenja. I pokušali smo da im nađemo najveću raznovrsnost. I naša oprema u svemu je težila preko 25 kg. I tako smo imali taj osjećaj. Bilo je oko 160 kg. I tako bili smo vezani i imali smo slobodu u vertikalnom kretanju. Ali je bilo teško savijati se u struku do ukočenosti odjela. A ipak, sa alatom koji smo imali, mogli smo skupljati uzorke i samo smo se osjećali kao da smo bili kao gazele koje su odskakale mjeseca. A dok smo hodali preko toga, bilo je zaista uzbudljivo, znate. Jedino što je bilo uzbudljivo na put kući, bilo je putovanje kroz prostor kada smo lebdjeli izvan svemirskog broda i onda je bila panorama nakon vožnje od 180 milja odavde. Pogledao sam preko svog lijevog ramena i bio je tamo ogroman mjesec oko 50.000 milja daleko i svuda je gledala.
bila je samo crna boja. Bila je okružena crnilom i stvarno sam bio zasićen. Bio sam ponosan na naša dostignuća. Uradili smo dobar posao. Poslije godinu dana shvatio sam da želim da idem opet i trebao sam izazov u svom životu. I taj pogon koji sam imao doveo me do vrhunca. I nije bilo načina da mogu ispuniti ovaj pogon jer nije bilo više letova na mjesec. Tako da je frustracija počela da se izražava u mom životu. Frustracija i želja za postignućem je bila tako jaka da sam shvatio ono što trebam uraditi je da napustim ovaj svemirski program. Izabrao sam posao u Sjedinjenim Državama. Sa partnerom sam osnovao posao. Bilo je nekoliko milijuna dolara u avansu. I za 2 godine poslovanja biznis je bio izuzetno popularan. Izuzetno uspješan financijski i tako sam stigao na vrh svojih financija. A još uvijek sam bio tu s tim istim pogonom. Within 2 years the business was extremely popular, extremely successful financially. Za taj novi izazov i otkrio sam da mi taj novac nije zadovoljstvo, kao što sam mislio da će biti. Uživao sam šta novce mogu kupiti, uživao u automobilima, uživao u lijepoj kući, uživao u avionu, uživao u članstvu, u klubovima i stvarno u zajednici, ali to nije bilo zadovoljavajuće. Još uvijek je postojala želja da pronađem mir, da pronađem svrhu i pronađem nešto što će me učiniti potpuni. But it wasn't satisfying. There was still that drive to find peace and find purpose and find something that would make me complete. Sada imam mir jer sam pronašao odgovor u potrazi za mirom koji svi ljudi stvarno traže. A odgovor je Isus Krist. Isus je princ mira, kaže Biblija. Prije 7,5 godina, poslije izazovnog vikenda na biblijskom studiju sa nekim prijateljima, došao sam do saznanja da sam morao da donesem odluku o Isu. Bilo je pitanje koje je prošlo kroz moje srce taj vikend, prije 7,5 godina, 1978. godine. Pitanje je bilo, ko je Isus? Da li je Isus sin Boži? Spasitelj svijeta, gospodar gospodara, kako Biblija kaže, da on jeste. I kako je sam to i tvrdio za sebe. Je li on lažao? Shvatio sam da mi je Bog dao slobodan izbor i morao sam da odlučim da izaberem šta je istina. Biblija ili je Biblija laž? The Lord of Lords, as the Bible says he is and as he claimed to be, or is he a liar? And I realized that God gave me a free choice and I had to make... I bio je samo jedan izbor koji sam mogao napraviti. I tako sam izabrao Isa Krista kao Sina Božeg. I predao sam mu svoje srce i predao sam svoj život gospodarstvu Isa Krista. I taj vikend sam postao pravi kršćan. And I opened my heart and opened my life to the lordship of Jesus Christ. And that weekend I became a true Christian. For the first time in my life, po prvi put u životu sam počeo slušati predavača dok je predstavljao činjenice o Bibliji. O tvrdnjama Isa, ko je on bio? Kako Bog djeluje u današnjem svijetu u kojem živimo? Naročito u situacijama na Bliskom istoku. I tako sam se unio u to i Biblija tvrdi i sam Isus tvrdi da je on put, istina i život. I niko ne dolazi kod Oca, već kroz njega. I Biblija kaže da je Bog tako volio svijet, da je dao svog jednorođenog sina, da kogod vjeruje u njega ne bi mogao poginuti, već imati vječni život. Da li je to istina ili ne? I ja sam izabrao, jer nešto duboko u meni mi je samo reklo, istina je. Znaš, stvarno sam povjerovao u Bibliju. And I chose something down deep inside of me, just said, it's true. You know, I really believe the Bible. So that was a decision of your will. It was a decision of my will. To je bila odluka moje volje. Odluka je bila slobodno donijeta. To nije bila emocionalna odluka, bila je logična odluka. Nisu samo utjecaji iz pisma, već su i činjenice predstavljene iz historije. Drugi historijski podaci, ne izvan Biblije, pokazali su da je Isus stvarno postojao.
stvarno je hodao po zemlji, bio razapet i uskrsnuo od mrtvi. I kao što je moj inženjerski logičan um vidio činjenice da je stvarno bio Božji sin, sada je važno shvatiti to, ali mnogo je važnije da ga primite u svoj život. I ne samo to, ja sam shvatio da on bio sin Božji, ali sam mu predao i svoj život, najbolje što sam znao, kako da to uradi. I Biblija kaže da kad to uradite, da Krist dolazi da živi u tebi i postaješ dijete Božje. I tako sam taj vikend postao Božje dijete. Bio sam kao mala sitna beba, ali sam postao Božje dijete. So that weekend I became a child of God. I was like a little teeny baby, but I became a child of God. Kada sam otišao na mjesec, vidio sam iz svemirskog grafikona cijelu zemljinu kuglu. I bila je poput nakita plavo-bijelog kruga, obješena na crnom predjelu sunca i samo je vislo na tom prostoru bez vidljivih značaja podrške i svugdje ostalo izgledalo poput ničega. I ova zemljina kugla je bila više od ravnog kruga, od čega možete vidjeti i oblik zemljine kugle, zemljine sfere. Pa ispalo je da ono što sam vidio svojim očima je opisano u Bibliji, što je napisano prije 2800 godina. I prorok Izaja piše da Bog sjedi na tronu nad zemljinom kuglom. Onda, kako je Izaja mogao znati to? Speaking about was written 2800 years ago. And the prophet Isaiah writes that God sits enthroned above the circle of the earth. Now, how did he know that? Čovjek je mislio da je zemlja ravna i da je bila ispunjena sa četiri velika plakata na pet velikih mjesta i bila je usidrena na ovim velikim stubovima, gdje ih danas gradimo kolone ili šta god. To je bilo šta je čovjek mislio do prije nekoliko stotina godina. Ali čovjek je kroz našu nauku izučavanja otkrio da je zemlja sfera. A Bog je uvijek govorio da je sfera. Bog kaže, sjedim na tronu nad zemljinom kuglom. I u knjizi Joba, koja je drevna knjiga Biblije, napisana više od 2500 godina, Bog kaže, kada sam stvorio zemlju, visio sam nad ničim. I to je šta sam ja vidio. Samo sam visio tamo u crnom dijelu sunca. Pa ovo su naučni dokazi baš napisani u veoma velikom broju svakidašnjih jezika. And there are many more in scripture. What role does the Bible have in your life now? It's the most important book in my. To je najvažnija knjiga u mom životu. Čitam je stalno zato što je to Božje ljubavno pismo ili Božji priručnik za nas. I ako stavimo riječ iz pisma u praksu u našim životima, imamo mir, svrhu, ljubav, radost, strpljenje, sve plodove Duha Božjega nastanjuju se u naš život. I ovi plodovi rastu i sazrijevaju i mi postajemo zreli Božji ljudi. Najvažnija osoba u mom životu je Isus. Ne moja žena, ne moj prijatelj, ali Isus Krist, Božji sin. You believe the Bible then is literally true? Yes, I do. Now, vjerujem, ali moraš biti pažljiv kada kažeš bukvalno. Biblija dosta govori u simbologiji. Biblija kaže da je Isus Božje janje. Pa on nije bukvalno janje, već to natpis, krotkost i poniznost i Kristove poslušnost. Isus je bio čovjek poput tebe i mene. Tako kad kažem bukvalno, ne mislim u tom smislu. Već mislim da je Božja riječ bukvalno istinita i možemo je staviti u praksu danas, kao što su i drugi mogli staviti u praksu prije 2000 godina, ili čak i za milion godina, i bit će istina i djelovat će u tvom životu. Ja bukvalno vjerujem da je Bog stvorio zemlju, govorio je o postojanju. Bukvalno vjerujem da je Božja moć dostupna nama danas. I vidio sam je u svom životu. Molio sam se za ljude i gledao Boga kako vraća vid slijepima. I Biblija kaže, bukvalno kaže, položi ruke na bolesne i on će se oporaviti. Učinio sam to i vidio sam da to djeluje u mom životu. I uzbuđujuće je znati da je to istina. And the Bible says, literally says, lay hands on the sick and they shall recover. I have done that and I have seen it work in my life. And that's exciting to know that it's the truth that my
To je napravo su razliku svijeta. Nakon što sam postao kršćanin, Bog mi je ukazao da je moj brak loš zbog moje sebičnosti i samocentričnosti. Tako sam se pokajao i zamolio sam svoju ženu da me oprosti i oboje smo stavili Isa prvog u našim životima. I kako smo se približili Isusu, tako smo se i približili jedno drugom. To je poput stavljanja Isusa na vrh trougla ili piramide i ti i tvoje žena ste abstinencije piramide. Tako se penjete bliže Isusu. Kako se približavate Isusu, tako se i približavate jedno drugome. I to je ono što je On učinio i On je iscijelio naš brak, iscijelio je naš odnos. Povrede koje se desile u našoj porodici između naše djece i mene. I Bog je napravio svu razliku svijeta. Porodica treba da bude slika neba na zemlji. I približavamo se u mojoj porodici. Još uvijek imamo problema. Još uvijek imamo nevolja. Zato što smo ljudi. Ali Bog je bio sposoban da radi kroz sve ovo s moći Božje mudrosti. How did your colleagues accept your newfound faith in Christ? Well, it seemed there were two reactions. One was from those that were Christians. Pa bile su dvije reakcije. Jedna je bila od onih koji su bili kršćani, oba astronauti, inženjeri, i oni su bili uzbuđeni. Bili su zadovoljni u osjetljenom smislu. S time smo se vezali i postali čak i bliži. Drugi set su bili ljudi koji nisu bili kršćani. Nisu mogli razumjeti to. Mnogi su mislili da sam lud. Još uvijek smo prijatelji, još uvijek poštujemo jedni druge u našim tehničkim sposobnostima. Ali oni misli da to nije za njih, a to može biti u red za tebe, Charlie. Ali ja imam svoje mišljenje i nastavit ću u svojoj tehničkoj sposobnosti. Postoji. Putovanje na mjesec je trajalo 3 dana i bilo je uzbuđujuće. Nema sumnje u to. Ali čak više uzbuđujuće, čak više ispunjujuće je hod sa Isom. 12 od nas je hodalo na mjesec, ali svaka osoba na zemlji može hodati sa Isom. I taj hod je za vječnost i svako treba znati Isa i da hod sa njim donosi mir i ljubav i radost i vječan život. Mrs. Duke, we just had a very interesting interview with your husband, and we would like to ask you a few questions before you leave. Is that okay? That would be fine. Good. Could you tell me some of the feelings that you had when your husband was somewhere floating around between Earth and the moon? Well, I had many, many different feelings. Imao sam puno osjećanja. Bila sam veoma ponosna što je bio izabran, jer mnogi nisu bili. Bila sam sretna, ali bila sam i uplašena da bi mogli imati problema. Pa sjetila bi se da su drugi letovi bili uspješni i da su se vraćali sigurno. I stvarno sam imala pouzdanje u svemirski grafikon i znala bi da se vraćaju sigurno. Your husband told us about his faith in Christ. Do you share this same faith? Yes, I do now. Sada da. Tek kada je otišao na mjesec, postala sam kršćanka. Naš brak nije bio dobar i mislila sam da se razvedemo od Charlie, jer sam bila nesretna, ali kad sam otišla na crkveni sastanak, oni su govorili o Isusu i koliko je On stvaran. Da je On donio mir, sreć, ali stvarno nisam vjerovala u Boga ili Isusa, iako sam išla u crkvu i tada sam odlučila vjerovati. Odlučila sam da vidim da li je Bog stvaran. Pomolila sam se da primim Isusa ako je stvaran. And so I did. I prayed to receive Jesus if He was real. You prayed a certain prayer to God? Yes, I did. Pošto nisam znala da li je Bog stvaran ili da li je Isus Božji sin, ja sam se pomola. Bože, ne znam da li si stvaran ili Isuse, da li si ti Božji sin. Ali ako jesi, dajem ti svoj život od kojeg se napravila haos. A ako nisi, onda ću se uđeti. And what happened after you said this prayer? Well, nothing immediately. Ništa odmah se nije desilo, osim da sam se posvijetila da vidim da li je Bog stvaran. Počela sam moliti, a mir bi postepeno dolazio i molitve bi mi odgovarao. A ja bi mislila to se dešavalo slučajno. Ali još više bi odgovorio molitve i onda sam shvatila da me Bog voli i da je to On koji je čuo i odgovorio moje molitve.
Did this new found relationship with Christ have great effect on your marriage then? Oh yes, it taught me how to. Naučila me da oprostim Charlieu za sve što me je povrijedio. Dao mi je novu ljubav za Charlieu i cijelio je naš brak i nisam se htjela više razvesti od njega. Bog mi je dao predivnu ljubav i mir i ispunio je moj život. Prije 50 godina, u decembru 1968. godini, Apollo 8 je bila prva misija čovječanstva na mjesec. Bila su tri astronauta, Frank Borman, James Lovell i William Anders. Bili su tamo prvi ljudi koji su vidjeli mjesec sa stražnje strane. Bio je veoma poznat TV prijenos. Tri astronauta su poslala poruku iz svemira ljudima na Zemlji. Poruka je bila iz knjige Postanka, priča o stvorenju. It's now approaching lunar sunrise, and for all the people back on Earth, the crew of Apollo 8 has a message that we would like to send to you. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, that it was good, and divided the light from the darkness. And God called the light day. And the darkness he called night, and the evening and the morning were the first day. And God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. And God made the firmament, and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. And God said, let the waters under the heaven be gathered together into one place, and let the dry land appear, and it was so. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called he seas. And God saw that it was good. And from the crew of Apollo 8, we close with good night, good luck, a Merry Christmas, and God bless all of you. All of you on the good earth. Čovjek može otići skroz do mjeseca da bi pronašao Boga i smisao. Međutim, Bog koji gleda na čovjeka i na pojedinca je sišao skroz na zemlju da bi bio pored nas. I ne samo to, On želi da se nastani u našem srcu koje ne izgleda tako malo, ali je On veliki Bog koji je stvorio i taj mjesec, baš zainteresovan za to naše malo srce. Razmislimo o tome. Hvala što ste gledali našu emisiju Među nama i gledajte nas ponovo sljedeći put.